Nebo nad Zagrebom bilo je teško i olovno, izljevajući se u nezaustavljivim pljuskovima koji su šibali trg bana Jelačića. Svaka kap kiše udarala je o kamene ploče s bijesnim, nemilosrdnim zvukom, ispražnjavajući nekada užurbani prostor do jezive tišine. Jedino što je remetilo monotoniju pljuska bila je usamljena, savijena figura u središtu trga. Ivana Kovačević, žena 40 godina, skromna čistačica čije su ruke navikle na teški rad, klečala je. Njezina je odjeća, tanka i mokra, prijanjala uz njezino iscrpljeno tijelo, a kosa joj se slijevala niz lice poput slapova. Suze su se miješale s kišom na obrazima, ali nitko, baš nitko, nije mogao razaznati gdje prestaje jedno, a počinje drugo. Usne su joj se pomicale u bešumnom vapaju, molitvi koja je bila toliko intenzivna da se činilo kako se i sam zrak oko nje trese od očaja. Ivana je živjela život kakav mnogi nisu mogli ni zamisliti. Svaki dan bila je bitka. Od rane zore do kasne noći njezini su prsti grčevito stiskali metle i krpe, pokušavajući spojiti kraj s krajem. Plaća je bila mizerna, jedva dovoljna za osnovne potrepštine, a kamoli za luksuz. Nije imala luksuza. Jedina stvar do koje joj je zaista bilo stalo bio je njezin sin, mali Luka. Luka je bio njezina snaga, njezina radost, njezina cijela svrha postojanja. Ali sada je Luka bio bolestan, teško bolestan. Bolest koja ga je pogodila bila je rijetka i agresivna, proždirući njegovu mladu vitalnost iz dana u dan. Liječnici su se trudili objasniti joj teške medicinske termine, ali Ivana je razumjela samo jedno. Lijek postoji, ali košta. Cijena je bila astronomski visoka, izvan dosega njezine mašte, a kamoli njezina novčanika. Svaki dan koji je prolazio bez liječenja značio je korak bliže tragičnom ishodu. A sad, ovdje, u ovoj oluji, Luka je bio na rubu. Njegovo se stanje naglo pogoršalo, a Ivana je pozvala hitnu pomoć koja je samo potvrdila ono najgore. Potrebna mu je hitna i skupa intervencija, odmah. Nije znala kamo bi se okrenula, kome bi se obratila. Njezine kolege čistačice jedva su preživljavale, rodbina je bila daleko ili jednako siromašna. Nije imala nikoga, osim Boga. Zato je klečala, lica okrenuta nebu, šapučući molitve, preklinjući za čudo. Njezin je očaj bio toliko dubok da je nadilazio razum. U isto vrijeme, u svom luksuznom uredu visoko iznad grada, Marko Vidović promatrao je tu istu oluju. Njegov ured, smješten na posljednjem katu najprestižnijeg nebodera u Zagrebu, pružao mu je grandiozan pogled na cijeli grad, ali on ga je rijetko primjećivao. Marko je bio milijunaš, ime koje se izgovaralo sa strahopoštovanjem u poslovnim krugovima. Njegova reputacija bila je izgrađena na čeliku, hladan, proračunat, nemilosrdan, kada je posao u pitanju. Nikada ga nije zanimalo ništa osim profita i moći. Ljudi su ga se bojali, rijetki su ga voljeli, ali svi su ga poštovali zbog njegove poslovne oštrine i sposobnosti da pretvori zlato u još više zlata. Njegova je duša bila ogoljena od svake emocije koja bi mogla ugroziti njegov put prema vrhu. Dok je pio svoju skupu kavu, njegov pogled je slučajno pao na trg. Kroz zamagljena stakla uočio je tu malu, patetičnu figuru koja je klečala na kiši. Isprva je samo odmahnuo glavom, pomislivši na još jednog beskućnika ili luđaka. Njegova je početna reakcija bila uobičajena, ravnodušnost, blago gađenje. Život takvih ljudi bio je izvan dosega njegova svijeta, nebitan, nevidljiv. Spremao se okrenuti natrag svom poslu, ali nešto ga je zaustavilo. Nešto u snazi njezine savijenosti, u očaju koji je zračio čak i kroz daljinu i kišu. Bio je to trenutak, treptaj oka, ali nešto se prelomilo u njemu. Nešto što ga je uznemirilo, nešto što mu je prekinulo uobičajenu ravnodušnost. Njegovo srce, za koje je vjerovao da je od kamena, osjetilo je blagi, neobičan grč. To nije bila sažaljenje, barem ne ono uobičajeno. Bio je to neobjašnjiv osjećaj, probadanje koje je prekinulo mirnu prazninu njegove duše. Što je to bilo? Nije znao. Cijeli život je gradio zidove oko sebe, odvajajući se od tuge i patnje svijeta, smatrajući ih preprekama za uspjeh. Ali sada,
gledajući tu nepoznatu ženu koja je klečala na trgu, osjetio je nešto nepoznato, nešto izvan njegovog kalkuliranog univerzuma. Bila je to sirova, nepatvorena ljudska patnja, toliko intenzivna da je probila njegovu oklopu. Njegov pogled, obično hladan i procjenjivački, odjednom je postao zamišljen. Svijet, koji je do sada bio samo skup brojki i poslovnih prilika, odjednom je dobio novu, neugodnu dimenziju. Ako vas je ova priča dirnula, pretplatite se na kanal i pratite kako se razvija ova nevjerojatna sudbina. Marko je, s iznenađujućom brzinom za čovjeka naviklog na pažljivo promišljanje svakog koraka, gotovo potrčao niz mramorne stepenice svog ureda. Kiša ga je trenutno prožela do kosti, ali činilo se da to uopće ne registrira. Dok je Ivana, s koljena, gledala kako se približava visoki muškarac u skupom odjelu, osjetila je mješavinu panike i nevjerice. Nije mogla vjerovati da joj se netko uopće približava, a kamoli netko tko izgleda tako moćno. Njegove su oči, iako još uvijek hladne, imale neku novu, neprepoznatljivu iskre. Pružio joj je ruku, a ona se trznula, gotovo refleksno odbijajući pomoć. Nije navikla na takve geste, pogotovo ne od stranaca, pogotovo ne od ovakvih stranaca. Nije razumjela zašto bi joj itko želio pomoći. U njezinom životu pomoć je uvijek bila skupa i dolazila s očekivanjima koje nije mogla ispuniti. Što hoćete? Pitala je, glasom promuklim od plakanja i hladnoće, dok su joj se riječi miješale s kapima kiše. Marko je zastao, vidjevši njezin otpor. Očekivao je zahvalnost možda, ali ne i ovakvo gorko nepovjerenje. Želim vam pomoći, rekao je, glasom koji je, unatoč pokušaju nježnosti, zvučao previše poslovno i nimalo utješno. Ivana je odmahnula glavom, skupivši ostatke svog ponosa. Ne trebam milostinju, znam se brinuti za sebe. Njezina je rečenica bila lažna i oboje su to znali. Stajala je pred njim, drhteći od hladnoće i očaja, a njezine su se riječi sudarale s hladnom realnošću situacije. Marko, međutim, nije odustajao. Nije znao zašto. Nešto u njezinim očima, u njezinoj neobuzdanoj tuzi, gurnulo ga je preko ruba cinizma na koji je bio navikao. Nije milostinja, rekao je, tražeći prave riječi, što mu je bilo neobično teško. Vidim da vam je teško. Želim vam ponuditi rješenje. Njegova upornost bila je gotovo uznemirujuća. Ivana ga je sumnjičavo promatrala, tražeći skrivene motive, skrivene zamke. Nije htjela prihvatiti pomoć od nekoga tko ju je mogao samo iskoristiti. No, baš u tom trenutku, kao da ju je sudbina gurala u tom smjeru, zazvonio joj je stari izgrebani mobitel. Bio je to poziv iz bolnice. Glas s druge strane bio je hitan i prestrašen. Sinulo joj je da se stanje njenog sina naglo pogoršalo. Sada više nije imala izbora. Taj poziv je prekinuo sav njezin ponos, sve njezine sumnje. Njezin sin je bio u smrtnoj opasnosti, a ona ga nije mogla spasiti sama. Bez riječi pogledala je Marka. U njezinim očima se ogledao strah gori od jednog, koji je do tada vidjela. Marko je shvatio. Idemo, rekao je. A ovoga puta u njegovom glasu nije bilo ni trunke posla, samo hitnost i odlučnost. U sljedećih nekoliko sati svijet se oko Ivane vrtio neopisivom brzinom. Marko je djelovao brzo i učinkovito, kao da je organizirao kakav složeni poslovni projekt, a ne spašavanje djeteta. Ubrzo je Ivanin sin bio premješten u najbolju privatnu bolnicu u gradu, okružen najstručnijim liječnicima i najmodernijom opremom. Za Ivanu je to bilo kao ulazak u neki paralelni svemir iz kojeg je uvijek bila isključena. Promatrala je Marko kako razgovara s liječnicima, kako daje naredbe, kako osigurava da sve bude na najvišoj razini. Iako je osjećala nevjerojatno olakšanje, i dalje je bila obuzeta osjećajem nelagode i čuđenja. Markovi poslovni partneri i zaposlenici ubrzo su primijetili njegovu neobičnu odsutnost. Glasine su se širile brže od požara. Marko Vidović, poznat po svojoj hladnoj racionalnosti i bezobzirnoj ambiciji, provodio je vrijeme s nepoznatom čistačicom i njezinim bolesnim sinom. Mnogi su bili ogorčeni, sumnjajući da je to samo neka ekscentrična faza, kakav PR potez ili, još gore, znak njegove slabosti. Neki su šaputali o skandalu, drugi su se pitali je li poludio.
Njegovo se ponašanje nije uklapalo u sliku koju su imali o njemu. Ivana je, u tišini bolničke sobe, bdjela nad svojim sinom, dok su joj se misli vrtjele oko Marka. Zašto joj pomaže? Je li to samo trenutna, prolazna velikodušnost nekoga tko ima previše novca? Ili se iza toga krije nešto dublje? Hoće li nestati čim kriza prođe? Njezino srce, naviknuto na bol i razočaranje, nije se usuđivalo nadati se previše. Budućnost je bila neizvjesna, ispunjena pitanjima na koja nije imala odgovore. Njezina je tjeskoba bila opipljiva, unatoč činjenici da je njezin sin sada bio u sigurnim rukama. Znala je da je to samo početak, a ne kraj njezine borbe. Dani su prolazili, pretvarajući se u napete tjedne. Marko je posjećivao bolnicu gotovo svakodnevno, donoseći Ivaninom sinu igračke, knjige i svježe voće. Njegova prisutnost, isprva ukočena i pomalo nespretna, postupno je postajala prirodnija. Više nije samo stajao na vratima sobe, već je sjedio uz krevet, čitao dječaku bajke i strpljivo odgovarao na njegova pitanja. Ivana je primjećivala kako se dječakova uplašena sjena na licu polako povlači, zamijenjena osmijehom svaki put kad bi Marko ušao u sobu. U tim trenucima Markov pogled više nije bio prazan. U njemu se nazirala iskrena briga, a Ivana je osjećala kako se zid nepovjerenja oko nje polako ruši. Nije mogla razumjeti zašto ovaj bogati čovjek, naviknut na drugačiji svijet, sada provodi vrijeme pored bolesnog djeteta, čiju majku jedva poznaje. Njezina se znatiželja pretvorila u potrebu da shvati. Počela je diskretno raspitivati se o Marku Vidoviću. Saznala je da je poznat kao beskompromisan poslovni čovjek, strog i izrazito uspješan, ali nikada nije čula za njegove humanitarne aktivnosti. Priče su govorile o njegovoj iznimnoj inteligenciji i nemilosrdnosti u poslu. Nitko ga nije opisivao kao nježnu ili empatičnu osobu. Ta spoznaja samo je produbila njezinu zbunjenost. Što ga je točno potaknulo da pruži ruku pomoći baš njoj, čistačici na kiši? Kroz razgovore s medicinskim osobljem i ponekim djetetovim rođakom, do nje je doprla fragmentarna priča o Markovoj prošlosti. Činilo se da je i on kao dječak proživio teške trenutke. Pričalo se o naglom gubitku oba roditelja u prometnoj nesreći, kad je bio vrlo mlad, o siromaštvu i borbi da preživi, o tome kako je sve što ima stekao svojim radom, bez ičije pomoći. Nije bilo detalja, ali ta je informacija Ivani otkrila novu dimenziju njegove osobnosti, bol i usamljenost koje su oblikovale njegovu hladnu fasadu. Možda je, gledajući nju i njezina sina, prepoznao dijelić sebe iz prošlosti, dijelić koji je dugo bio potisnut. U međuvremenu, Markovi suradnici i poslovni partneri bili su sve više uznemireni njegovim ponašanjem. Marko, što ti je? Zar si zaboravio na sastanak s kineskim investitorima zbog nekog bolesnog djeteta? Pitao je njegov dugogodišnji partner. Hrvoje, s vidljivom iritacijom. Uredi su brujali o njegovoj čudnoj promjeni. Neki su insinuirali da je to samo PR strategija. Drugi su se bojali da gubi dodir s realnošću. Strahovali su za poslovne interese, navikli na Marka koji je živio i disao za profit. Pokušavali su ga odvratiti od gubljenja vremena, kako su to nazivali, naglašavajući da se time izlaže riziku i gubi fokus na ono što je za njih zaista važno, gomilanje bogatstva. Međutim, Markati komentari nisu previše dirali. Umjesto toga, dječakovo stanje se svakim danom poboljšavalo. Liječnici su prognozirali stabilan i potpuni oporavak, a Markova je uloga u tome bila neprocjenjiva. Mogao je vidjeti kako dječakovo lice ponovno dobiva boju, kako se smije i kako mu se oči iskriju kad pričaju o budućnosti. To je bio osjećaj kakav mu nijedan poslovni uspjeh nikada nije pružio. Shvatio je da mu sav novac na svijetu nije donio ni trunku one iskrene sreće koju je osjećao promatrajući oporavak malog bića. Materijalno bogatstvo, koje je cijeli život lovio, odjednom mu se činilo praznim i beznačajnim u usporedbi s osjećajem da je nekome zaista pomogao. To su bili prvi, nesigurni, ali nezaustavljivi znakovi promjene prioriteta u njegovom životu. Granice njegovog starog svijeta počele su se zamagljivati, dok se pred njim otvarao novi, nepoznati horizont, ispunjen smislom koji je godinama tražio.
Granice njegovog starog svijeta počele su se zamagljivati, dok se pred njim otvarao novi, nepoznati horizont, ispunjen smislom koji je godinama tražio. Upravo ta promjena, koju su Markovi poslovni partneri isprva promatrali s dozom nevjerice, ubrzo je prerasla u nešto mnogo opasnije. Njihova je frustracija eskalirala, a sastanci su postajali sve napetiji. Smatrali su da je Marko, njihov nepobjedivi lider, postao slab i nepredvidiv. Nisu mogli dopustiti da sentimentalnost ugrozi milijunske poslove. U tišini privatnih ureda i na luksuznim večerama počeli su kovati planove kako bi ga diskreditirali, kako bi ga vratili na stari put ili ga, u krajnjem slučaju, potpuno eliminirali iz poslovne jednadžbe. Željeli su natrag starog Marka, hladnog, proračunatog, fokusiranog samo na profit. Širenje glasina postalo je neizbježno. Ubrzo se cijelim gradom, a posebno u poslovnim krugovima, počelo šuškati o Markovoj slabosti, o njegovom neobičnom ponašanju. Pričalo se da je poludio, da je izgubio osjećaj za stvarnost, da se počeo brinuti za siromašne umjesto za dionice. Neke su glasine bile okrutne i zlobne, insinuirajući da ima tajnu aferu s čistačicom ili da je izmanipuliran. Te su priče imale za cilj narušiti njegov autoritet i poljuljati povjerenje klijenata i financijera. U svijetu visoke poslovne etike, ili barem onoga što se njome smatralo, svaka pukotina u imidžu mogla je biti fatalna. Dok se Markov svijet turbulentno mijenjao, Ivana se borila s vlastitim demonima. Iako se sinovo stanje poboljšavalo, a osmijeh se polako vraćao na njegovo lice, financijska neizvjesnost i dalje je visila nad njom poput teškog oblaka. Zdravstveno osiguranje pokrivalo je dio troškova, ali ne sve. Lijekovi, rehabilitacija, posebna prehrana, sve je to zahtijevalo novac koji Ivana jednostavno nije imala. Pritisci okoline također su bili prisutni. Iako je bila neizmjerno zahvalna na Markovoj pomoći, osjećala je nelagodu zbog svih tih podignutih obrva, tih šaptanja iza leđa. Je li ispravno prihvaćati pomoć? Hoće li moći ikada vratiti dug? Marko, međutim, bio je neobično miran usred te oluje. Svakog dana sve više shvaćao je dubinu svoje transformacije. Vidio je lica svojih partnera, čuo njihove sumnje, ali više ga nisu obeshrabrivali. Umjesto da poklekne pod pritiskom, on se suprotstavio. Na jednom posebno zagrijanom sastanku sjedio je uspravno, pogledom prelazeći preko lica koja su ga nekada s divljenjem gledala, a sada isijavala neodobravanje. On je branio svoje odluke ne samo riječima, već i novopronađenom snagom karaktera. Rekao im je da je istinska vrijednost u pomaganju, a ne samo u gomilanju bogatstva, te da je spreman podnijeti sve posljedice svojih uvjerenja. To je bio Marko kakvog nikada prije nisu vidjeli. Nije to više bio onaj proračunati igrač, već čovjek s misijom. U tim teškim danima Marko se sve češće prisjećao tragičnih događaja iz svoje prošlosti. Slike iz djetinjstva, koje je godinama potiskivao, sada su navirale nesmiljenom snagom. Sebi je priznao ono što je dugo ignorirao, da je Ivanina situacija probudila davno potisnute emocije gubitka, bespomoćnosti i straha. Sjetio se, s kristalnom jasnoćom, kako je i on bio mali i prestrašen, bez ikoga da mu pruži ruku pomoći. Ta ga je spoznaja duboko potresla, ali istovremeno i oslobodila. Sada kada su im životi bili isprepleteni, Marko je sve otvorenije razgovarao s Ivanom o svojim osjećajima i namjerama. Nije više bilo samo formalnih pitanja o dječakovom zdravlju. Počeo joj je pričati o svojim mislima, o svojoj želji da promijeni stvari, o praznini koju je osjećao unatoč bogatstvu. Stvaralo se povjerenje, polako ali postojano, poput rijeke koja dubi korito kroz stijenu. Ona je počela shvaćati da njegova pomoć nije samo prolazni hir bogataša, već nešto mnogo dublje, iskreno i ukorijenjeno u njegovoj vlastitoj boli. Ivana je u sebi osjetila rijetku, dragocjenu nadu. Ta nada nije bila samo za njezinog sina, već i za nju samu, za njezinu budućnost. Iako je oprez i dalje bio prisutan, utkan u svaki dijelić njezina bića, zbog teških životnih iskustava, ona je sada počela vjerovati u Markovu iskrenost. Svaki iskreni razgovor produbljivao je njezinu vjeru. Počela je u njemu vidjeti ne samo spasitelja,
već i nekoga tko razumije dio njezine patnje. Njegovi poslovni partneri, navikli na hladnokrvnu učinkovitost i logiku profita, bili su sve nervozniji. Šuškanja u poslovnim krugovima prerastala su u otvorene kritike. Novinari i mediji, uvijek gladni senzacija, nanjušili su priču. Počela su se pojavljivati izvješća o milijunašu s maničnim epizodama milosrđa i ekscentričnom bogatašu koji zanemaruje svoje carstvo. Njegov ugled, građen godinama na nemilosrdnosti i poslovnoj oštrini, sada je bio pod udarom. Članci su suptilno, a ponekad i otvoreno, podbadali njegovu reputaciju, sugerirajući da je Marko Vidović izgubio kompas, postao mekan i nepouzdan. Poslovni problemi bili su neizbježni. Projekti su stagnirali, važni sastanci su se odgađali, a povjerenje investitora počelo je opadati. Neki su partneri otvoreno prijetili povlačenjem kapitala, dok su drugi, lukaviji, širili dezinformacije, potkopavajući Markov autoritet unutar same tvrtke. Njegova distrakcija i promjena prioriteta opipljivo su se osjećale u financijskim izvješćima. Brojke su počele pokazivati pad, što je samo doljevalo ulje na vatru nezadovoljstva. Suočeni s prijetnjom gubitka profita, partneri su postajali sve agresivniji, odlučni da Marka vrate na pravi put ili ga, ako je potrebno, uklone. Usred tog kaosa, Marko je ipak pronašao jasnoću. Nije mogao i nije želio odustati od novootkrivene svrhe. Shvatio je da ne mora birati između poslovanja i pomaganja. Umjesto da bježi od problema, počeo je razvijati ideju o filantropskom projektu, nečemu što bi spojilo njegove poslovne vještine s novom misijom. Zamislio je fondaciju koja bi pružala pomoć obiteljima poput Ivanine, osiguravajući im pristup medicinskoj skrbi i podršci. Projekt je bio ambiciozan, zahtijevao je strukturu, financiranje i, iznad svega, predanost. To mu je dalo novi fokus, novu energiju, ali i dodatno razbjesnilo njegove partnere. Ovo je ludost, Marko. Želiš uništiti sve što smo godinama gradili zbog neke utopijske ideje, urlao je Hrvoje tijekom jednog napetog sastanka. Bilo je jasno da su njegovi partneri spremni na sve. Počeli su krotiti planove kako bi ga smijenili s čela tvrtke, koristeći zakonske klauzule i manipulirajući odborom. Smatrali su da je postao prepreka i da je tvrtki potreban netko tko će se voditi isključivo profitom. Trenutak je bio kritičan. U tim teškim danima Ivanina podrška pokazala se neprocjenjivom. Nije ga pokušavala nagovoriti da odustane od posla, niti da zanemari svoje obveze. Naprotiv, stajala je uz njega, nudeći mu utjehu, razumijevanje i ponekad čak i savjete iz svoje perspektive. Gospodine Marko, rekla bi nježnim glasom jedne večeri, dok je sjedila uz njegovog sina u bolničkoj sobi. Možda to što radite nije ludost. Možda je to ono što ovoj tvrtki zaista treba. Lice s dušom, a ne samo s profitom. Njezina jednostavna mudrost, proizašla iz životnih nedaća, imala je snažan učinak na Marka. Osjećao se manje usamljenim u svojoj borbi, znajući da postoji netko tko ga iskreno podržava i razumije. A onda se dogodilo nešto što je unijelo nevjerojatnu radost i snagu u cijelu priču. Ivanin sin, taj mali borac, konačno se oporavio i smio je kući. Bio je to trenutak pun suza radosnica, zagrljaja i obećanja boljih dana. Markov osjećaj s vrhom se pojačao. Gledajući dječaka kako trči hodnikom, blijed, ali s osmijehom na licu, Marko je znao da je na pravom putu. To mu je dalo dodatan poticaj da se suprotstavi partnerima i bori za svoju viziju. Marko i Ivana počeli su razgovarati o konkretnim koracima. Nije to više bila samo apstraktna ideja. Razmatrali su kako osigurati sinovu budućnost, ali i kako pomoći drugim obiteljima u sličnoj situaciji. Njihovi razgovori postali su sve dublji, ispunjeni planovima i nadom. Ivana je, sa svojim iskustvom, nudila praktične uvide, dok je Marko osmišljavao načine kako to sve realizirati unutar poslovnog svijeta. Bilo je jasno da su zajedno, unatoč svim pritiscima, stvorili nešto snažno i važno, temelje za budućnost koja će biti mnogo više od običnog zbrajanja brojeva. Neprestano su Markovi partneri pojačavali pritisak, shvaćajući da se njihova kontrola nad njegovom tvrtkom i imidžem urušava. Pravne prijetnje pljuštale su sa svih strana,
optužujući ga za nesavjesno poslovanje i kršenje ugovora, dok je medijska kampanja, brižno orkestrirana iz sjene, slikala Marka kao rastrošnog i neuračunljivog ekscentrika, odmetnika koji je zaboravio odakle je došao. Njegova reputacija, koju je godinama gradio na granitnoj čvrstoći i nepokolebljivosti, sada se topila pod naletom glasina i lažnih optužbi. Marko se našao u žestokoj borbi, ne samo za svoju poziciju u tvrtki, već i za svoje novo ja. Svaka odluka koju je donosio bila je teška, opterećena unutarnjim dilemama i vanjskim pritiscima. Morao se suočiti s teškom spoznajom da su ljudi kojima je vjerovao sada njegovu empatiju doživljavali kao slabost. Međutim, spoznaja o smislu koji je pronašao u pomaganju drugima davala mu je snagu da se odupre žestokim udarcima. Nije želio dopustiti da se vrati u staru kolotečinu, u onu hladnu prazninu koju je osjećao unatoč svemu bogatstvu. Ivana nije mogla mirno stajati po strani. Vidjela je s kakvim se poteškoćama Marko suočava zbog nje i njenog sina. Njezin osjećaj zahvalnosti i poštovanja prerastao je u potrebu da mu uzvrati. Aktivnije se uključila u pomaganje, koristeći svoja skromna poznanstva i resurse. Razgovarala je s prijateljima, susjedima, čak i s ponekim poslovnim suradnikom kojeg je poznavala kroz svoj rad, pokušavajući demantirati laži i objasniti istinu o Markovoj dobroti. Njezina iskrenost i neposrednost dotakle su srca nekih ljudi koji su bili umorni od spletki i pohlepe. U Markovoj tvrtki raslo je nezadovoljstvo. Dio zaposlenika, oni koji su Marka cijenili zbog njegove hladnoće i poslovne oštrine, sada su bili skeptični prema njegovoj novoj viziji. Bojali su se za svoje pozicije, za poslovanje, za stabilnost koja je bila jamstvo njihovih plaća i bonusa. Mnogi su šaputali da je Marko izgubio kompas, da je postao mekušac. Međutim, iznenađujuće, nisu svi bili protiv njega. Neočekivani saveznik pojavio se u liku Marije, dugogodišnje Markove tajnice. Marija je bila tiha i nenametljiva, ali je godinama promatrala Markovu transformaciju. Ona je svjedočila njegovoj usamljenosti, a sada je vidjela i njegovu preobrazbu. Dirnuta promjenom u njezinom šefu, i sama se diskretno uključila, nudeći mu podršku i važne informacije o spletkama koje su se kuhale iza njegovih leđa. Neki manji dioničari, koji su bili umorni od arogancije dominantnih partnera, također su počeli preispitivati svoje pozicije i razmatrati mogućnost da stanu uz Marka. Ključna prekretnica dogodila se na sastanku gdje se raspravljalo o budućnosti tvrtke i Markovoj ulozi. Unatoč svemu, Marko je donio odluku koja je šokirala mnoge. Najavio je da će nastaviti s filantropskim projektom koji je zamišljao, čak i ako to znači gubitak dijela bogatstva i ugleda. Jasno je dao do znanja da mu je pronalaženje smisla važnije od gomilanja profita kojem je nekada težio. Nije želio odustati od ideje da pomogne ljudima poput Ivane i njezina sina. Nakon sastanka Marko i Ivana su se sastali, oboje iscrpljeni, ali s osjećajem nečeg novog što se rađalo između njih. Imali su dubok i iskren razgovor o svojim nadama i strahovima za budućnost. Ivana mu je priznala da je isprva sumnjala u njega, ali da sada vjeruje u njegovu dobrotu. Marko je njoj otkrio svoje najdublje bojazni. Strah od ponovnog gubitka, strah da ga nova svrha neće zaštititi od udaraca svijeta koji je poznavao. Ali u Ivaninim očima, u njezinom suosjećajnom pogledu, pronašao je utjehu i snagu. Shvatio je da u ovoj borbi nije sam i da, bez obzira na ishod, ima nekoga tko razumije njegovu promjenu i vjeruje u njega. Njihova zajednička sudbina sada je bila isprepletena na način koji nijedno od njih nije moglo predvidjeti. Veliki sastanak Markove korporacije, zakazan za utorak ujutro, visio je u zraku poput oštrice giljotine. Zlatni stol u ogromnoj dvorani za sastanke, obično mjesto za suhoparne financijske izvještaje i strateške planove, sada je postao arena u kojoj će se odlučivati o Markovoj sudbini. Napetost je bila opipljiva, zrak težak od očekivanja i prikrivenih sukoba. Dioničari, članovi uprave i ključni partneri sjedili su ukočenih lica, a šapat se samo povremeno probijao, prekidajući mukli ambijent. Svi su znali da ovo neće biti običan sastanak. Marko je, usprkos unutarnjem nemiru, zadržao vanjsku pribranost.
Njegov glas, obično čvrst i autoritativan, tog je jutra imao dodatnu notu dubine i iskrenosti. Započeo je svoje izlaganje ne s brojkama i profitnim maržama, već s pričom. Pričom o kiši na trgu bana Jelačića, o ženi koja kleči, o djetetu koje se bori za život. Emotivan govor, lišen uobičajenog korporativnog žargona, iznenadio je mnoge. Objasnio je svoju transformaciju ne kao znak slabosti, već kao spoznaju dublje svrhe. Njegova vizija za budućnost nije uključivala samo ekonomska postignuća, već i snažnu društvenu odgovornost, ulaganje u zajednicu i pomoć onima kojima je najpotrebnije. Dok je Marko govorio, vrata dvorane tiho su se otvorila. Svi pogledi, koji su dotad bili uprti u Marka, okrenuli su se prema ulazu. Na zaprepaštenje prisutnih, unutra je ušla Ivana, držeći za ruku svog sina. Dječak, još uvijek pomalo blijed, ali s iskrom života u očima, plaho se držao za majku. Ivanov dolazak, potpuno neočekivan i neplaniran, bio je poput zrake sunca koja je probila guste oblake skepticizma. Njegova prisutnost, živo svjedočanstvo Markove promjene, bila je jača od bilo koje bilance ili izvještaja. Bio je to živi dokaz onoga o čemu je Marko govorio. Reakcija publike bila je podijeljena. Neki su bili vidno dirnuti, vlažnih očiju, prepoznajući istinsku emociju u Markovim riječima i Ivaninoj prisutnosti. Drugi su i dalje ostali skeptični, gledajući na sve to kao na vještu manipulaciju ili neprofesionalnu scenu. Nekoliko dioničara je ljutito frknulo, smatrajući da je to neprikladno za tako ozbiljan poslovni sastanak. Stvarala se napetost. Dvorana je brujala od tihih komentara i križanja pogleda. Ivana i sin stajali su u pozadini, pružajući Marku nevidljivu, ali snažnu moralnu podršku. On je osjećao njihovu prisutnost i to mu je davalo snagu da nastavi, da se ne raspadne pod pritiskom. Sastanak je ušao u fazu glasanja o Markovoj budućnosti u tvrtki. Odluka je visila u koncu, potpuno neizvjesna. Svaki podignuti glas, svaki za i protiv odzvanjali su dvoranom. Markov osjećaj neizvjesnosti bio je gotovo nepodnošljiv. Činilo se da će glasovi biti podijeljeni, možda čak i u korist onih koji su ga željeli smijeniti. I taman kad se činilo da je sve izgubljeno, da će se Markova vizija raspasti pred brutalnom realnošću korporativnog svijeta, dogodio se nevjerojatni preokret. Marija, Markova dugogodišnja tajnica, koja je sjedila u kutu sobe, tiho je ustala. Njezin glas, obično jedva čujan, odjeknuo je dvoranom s neočekivanom snagom. Gospodo, započela je, ja sam ovdje radila 30 godina. Vidjela sam mnogo toga. Marko je možda promijenio prioritete, ali nikada nije izgubio svoju snagu. On je jedini sposoban voditi ovu tvrtku u budućnost, u kojoj profit i suosjećanje mogu ići ruku pod ruku. A onda, neočekivano, ustao je gospodin Petrović, stariji dioničar, koji je uvijek bio poznat po svojoj konzervativnosti i strogim poslovnim principima. Mnogi su očekivali da će on biti među prvima koji će glasati protiv Marka. Umjesto toga, pogledao je Marka s poštovanjem i rekao: dugo sam sumnjao u Markove motive, ali nakon današnjeg izlaganja i, što je još važnije, nakon što sam vidio ovu mladu majku i njezino dijete, shvatio sam. Vjerujem u Marka i vjerujem u njegovu viziju. To je prebacilo vagu. Nekoliko neodlučnih glasova brzo se pridružilo Petroviću. Na posljetku, Marko je dobio priliku. Nije to bila bezuvjetna pobjeda, bilo je kompromisa, ali dobio je zeleno svjetlo da realizira svoju viziju filantropskog projekta, uz uvjet da i dalje osigurava stabilnost tvrtke. Bio je to prvi korak, ali značajan. Pobjeda je bila slatka, a osjećaj olakšanja preplavio ga je. Gledao je u Ivanu i njezina sina, znajući da je ovo tek početak nečeg velikog. Na velikom sastanku korporacije, gdje su Markovi poslovni partneri očekivali konačnu pobjedu i povratak na staru, isplativu, ali beskrupuloznu praksu, dogodilo se nešto što nisu mogli predvidjeti. Marko je istupio pred njih, lice mu je bilo blijedo, ali oči su mu sjale novom, neviđenom odlučnošću. Njegov govor nije bio uobičajena korporativna prezentacija ispunjena brojkama i projekcijama. Bio je to iskren, emotivan monolog o njegovoj transformaciji, o praznini koju se osjećao unatoč milijunima
i o smislu koji je pronašao u pomaganju drugima. Govorio je o društvenoj odgovornosti, ne kao o marketinškom triku, već kao o temeljnoj vrijednosti koja bi trebala voditi svako poduzeće. Nije tražio samo priliku da realizira svoj filantropski projekt, već je tražio fundamentalnu promjenu u poslovnoj etici cijele korporacije. Usred njegova govora, vrata dvorane tiho su se otvorila. Ušla je Ivana, držeći za ruku svog sina, koji je, iako još uvijek u fazi oporavka, bio živahan i radoznao. Njihov dolazak bio je neočekivan, spontan čin Ivane, koja je osjetila potrebu da Marku pruži podršku pred svim tim moćnim ljudima. Dječakov osmijeh, usmjeren prema Marku, bio je jasan i čist dokaz svega što je Marko pokušavao objasniti svojim partnerima. Reakcija publike bila je podijeljena. Neki su bili dirnuti Markovim riječima i prisutnošću Ivane i njezina sina, prepoznajući istinu u njegovoj priči. Drugi su ostali cinični, smatrajući to jeftinim trikom za manipulaciju emocijama. Napetost u prostoriji bila je gotovo opipljiva. Odluka o Markovoj sudbini visjela je u zraku. Glasanje je bilo neizvjesno, a njegovi protivnici likovali su, sigurni u svoj uspjeh. No, u ključnom trenutku, jedan od Markovih najstarijih partnera, gospodin Perić, ugledni, ali povučeni dioničar, ustao je. Njegov glas, inače miran, sada je odzvanjao odlučnošću. Slušao sam Marka, započeo je polako. I iskreno, u početku sam sumnjao. No, sjetio sam se svoje kćeri, koja je, nažalost, izgubila borbu s istom bolešću od koje pati Ivanov sin. Mi smo imali sredstva, imali smo sve, ali nismo imali ono što Marko sada nudi. Iskrenu želju da spasi živote, ne samo profita radi. Podržavam Marka. Vjerujem da je ova korporacija dužna učiniti više od pukog gomilanja bogatstva. Njegova izjava preokrenula je vagu. Nekoliko drugih manjih dioničara, koji su bili na rubu odluke, slijedilo je njegov primjer. Marko je dobio podršku, iako uz neke kompromise. Njegova vizija postala je stvarnost, ali put pred njim bio je jasan. Bio je to put promjene. Markov projekt za pomoć bolesnoj djeci i siromašnim obiteljima, nazvan Nada za sutra, počeo se ostvarivati s nevjerojatnom brzinom. Posvetio je lavovski dio svog vremena, energije i resursa ovom pothvatu. Više nije bio onaj hladni biznismen koji je jurio za profitom, već čovjek s misijom. Ured njegove fundacije postao je njegovo novo središte, mjesto gdje je svaki dan osjećao svrhu i ispunjenje. Ivana je postala neizostavan dio tima. Njezino iskustvo, razumijevanje i empatija bili su neprocjenjivi. Kao netko tko je prošao kroz pakao neimaštine i bolesti djeteta, mogla je pružiti uvid i podršku kakvu nitko drugi nije mogao. Razgovarala je s obiteljima, savjetovala ih, tješila i bila im most prema pomoći koju je Marko osiguravao. Njezina prisutnost donosila je svjetlost i osjećaj zajednice u svaki kutak fundacije. Marko je često govorio da je ona srce projekta, a on samo ruke koje ga provode. Kroz uspjeh projekta Nada za sutra, Markov ugled u javnosti doživio je potpunu transformaciju. Više ga nisu vidjeli kao nemilosrdnog tajkuna, već kao inspirativnog filantropa. Mediji su pisali o njegovoj nevjerojatnoj promjeni, a mnogi su ga ljudi počeli smatrati uzorom. Njegovo bogatstvo sada je služilo kao sredstvo za dobro, a ne svrha samoj sebi. Ivanin sin je bio potpuno oporavljen. Bio je zdrav, veseo dječak pun života, čiji su se snovi i ambicije sada mogli ostvariti. Njegova budućnost bila je osigurana ne samo financijskim sredstvima, već i ljubavlju i podrškom koju je dobivao od Ivane i Marka. Ivana je, zahvaljujući poslu u fundaciji, pronašla stabilnost, smisao i novopronađenu snagu. Život joj se iz temelja promijenio, a njezina molitva na kiši, čin očaja, pretvorila se u sjeme nevjerojatne priče o nadi. Marko je, pak, konačno pronašao istinsku sreću. Shvatio je da se pravo bogatstvo ne mjeri količinom novca na bankovnom računu, već brojem života koje je dotaknuo i načinom na koji je utjecao na svijet oko sebe. Njegova transformacija nije bila samo površna promjena ponašanja, već duboka promjena duše.
Ivana i Marko, nekoć dvoje stranaca iz potpuno različitih svjetova, postali su simbol moći i empatije, snage ljudskog duha i nevjerojatne sposobnosti za promjenu. Ova priča nosi snažnu poruku. Bogatstvo nije samo u materijalnom posjedu, već u djelima koja čine razliku, u davanju i u nadi koju dijelimo s drugima. Život je nepredvidiv, a čuda se ponekad događaju na najneočekivanijim mjestima, poput Kišnog trga, gdje se očaj pretvara u nadu. Ako vam se svidjela ova inspirativna